Dobro vam večer i dobrodošli u Dnevnik Kanalari. Ostanite s nama, večeras vam donosimo. U Primorsko-goranskoj županiji je do sada tek 1,6% stanovništva dobilo prvu i drugu dozu. Kreće novi krug cijepljenja. Vlada najavila moguće otvaranje terasa za tjedan dana, a riječki ugostitelji poručili da bitnih promjena u poslovanju neće biti ni tada. Zlatko Komadina poručio, učinit ću sve za dobru suradnju sa svakom vladom Republike Hrvatske za dobrobit naših građana. Nogometaši Rijeke već 4 uzastopne utakmice ne znaju za pobjedu. Sinoć upisali 5. uzastopni poraz u Gradskom vrtu. Europa sve dalja. U 60. godini iznenadno preminuo Zlatan Saračević, olimpijski pobjednik i bivši igrač i trener zameta. Sutra će prevladavati sunčano te iznad prosječno toplo. Ujutro unutrašnjosti lokalno magla, na Jadranu i niski oblaci, osobito na sjevernom dijelu. U Primorsko-goranskoj županiji je do sada cijepljeno ukupno 7239 osoba, od kojih je samo njih 4547, odnosno 1,6% dobilo prvu i drugu dozu. U Primorsko-goranskoj županiji danas su stigle nove doze cjepiva. Novom količinom cijepiva procijepit će se 20 osoba po obiteljskom liječniku, od kojih 10 na punktovima za cijepljenje, a 10 osoba koje se teže kreću bit će cijepljene u svom domu, što je dvostruko više nego do sada. Djeca će se dakle procijepiti na taj način u dva modela oko 3000 osoba. Razlog niske procijepljenosti u našoj županiji jesu, osim nedostatne količine cijepiva, i mjere opreza koje se provode. Da na manjem broju ljudi provjerimo koje su sve mogućnosti i gdje se mogu pojaviti greške i kako ih najbrže ispraviti. Ako se desi da na jednom putu imate 1000 ljudi, pojave se neke greške, to je jako teško ispravljivo. Zdravstveno stanje pacijenta je jedini parametar po kojem liječnici obiteljske medicine sastavljaju prioritetnu listu cijepljenja. Naravno da ćemo uputiti mladog pacijenta od 30 godina sa teškim karcinomom, sa metastazama, pod kemoterapijom, da ćemo ga uputiti ranije nego nekog 60-godišnjaka koji je zdrav, koji nema komorbiditeta. S dolaskom veće količine cijepiva u Primorsko-goranskoj županiji kreće i masovno cijepljenje građana koji nisu u kategoriji prioritetnog cijepljenja, za što će biti potrebno angažirati 2 sportske dvorane u Rijeci. Predložili smo, ako je ikako moguće, da to bude dvorana mladosti na Trsatu i sportska dvorana na Zametu. Mi smo se kao obiteljski liječnici svi stavili na raspolaganju epidemiolozima i organizatorima cijepljenja za ta masivna cijepljenja koje možemo odraditi izvan našeg radnog vremena da ne bi blokirali proces rada sa našim pacijentima. Osim zdravstvenih radnika, postoji velika skupina stanovništva koja, s obzirom na svoje radno mjesto, ima visoku razinu indikacije za procjepljivanje. Kada će oni doći na red, Rončević kaže. Kada za to dobijemo poziv od Hrvatskog zavoda ili Ministarstva zdravstva, odnosno kada oni budu istaknuti kao određeni prioritet. Do tada je preporuka za ovu kategoriju da se, iako neće biti cijepljeni preko svojih obiteljskih liječnika, dok ne dobiju javni poziv, ipak stave na njihov popis kako bi što prije primili cjepivo. Dvoje novozaraženih od COVID-19 u posljednja 24 sata u Primorsko-goranskoj županiji, što na 77 testiranih uzoraka iznosi manje od 3%. I dalje je to u stvari rezultat trenda koji već imamo od početka nekako bi rekli razdoblja sredine veljače, a to je i daljnji polagani pad ove epidemije. Primorsko-goranska županija trenutno ima 294 aktivnih slučajeva oboljelih od COVID-19. Najviše oboljelih je i dalje na najgušće naseljenim područjima županije, u Rijeci i Riječkom prstenu. Što se tiče situacije u domovima za starije, situacija je, rekli bismo, vrlo, vrlo mirna. Još imamo samo u jednom domu za ostalih nešto slučajeva i novo oboljelih.
Nastava se u svim županijskim školama odvija po modelu A, odnosno u školi, a trenutno je 9 razreda u samoizolaciji. Prema podacima Ureda ravnateljstva KBC-a, na bolničkom liječenju se nalazi 36 osoba, od toga su na respiratoru 3 pacijenta. Tijekom jučerašnjeg dana od COVID-a su, nažalost, umrle 2 osobe. Prošlo je točno tjedan dana otkako su ublažene mjere prema ugostiteljima. Opciju posluživanja napitaka za van prihvatio je svaki treći riječki kafić. Zarade gotovo da i nema i kreće se na razini od 5% prošlogodišnjeg prometa. A ništa bitnije neće se promijeniti ni ako se, kako je najavljeno, od 1. ožujka otvore terase, smatraju riječki ugostitelji. Tek malobrojni kafići prošlog su u ponedjeljka počeli posluživati napitke za van. Otvorili su zbog komunikacije i interakcije s gostima, a zaradu nisu ni očekivali, kažu nam ugostitelji s Korza. Nama definitivno glavno da smo krenuli, ali u globalu mislim da ugostiteljima tu je samo ispravljena ona nepravda da recimo su imali mogućnost od 27.11. od kad smo, da smo mogli mi raditi, a ne samo restorane. Nekakvih 5% je ostvaren promet u odnosu na prošlu godinu. Tako da nama je to nešto veće, ali kažem, lokal koji je nasred Korza i na samoj šetnici. S obzirom na protekle godine u ovo vrijeme, promet je veoma pao. Usudimo se reći da je oko 5% prometa koji smo imali prethodnih godina u veljači. Tako da, nažalost. Za razliku od ugostitelja, građani su zadovoljniji. Protekli tjedan mogli su popiti pravi espresso ili cappuccino. Drago mi je da se to počelo, da se ta priča pokrenula, jer ljudi žive od toga, obitelji se hrane od toga, tako da u svakom kontekstu pozitivno. Nadamo se da će se otvoriti sad to kroz tjedan dana i da će se ljudi polako vratiti. Iako nije ni loše ovo, da se malo ljudi više gibaju nego da sjede. No kava s nogu ne oduševljava svih. Popili smo ga tamo na nekom stupu od rasvjete gdje se može čaša ostaviti. Ne mogu sa poznatima malo duže popričati. Evo sad, konkretno danas sam sreo dvojicu prijatelja i popili smo tu kavu, ali s nogu. Da smo sjedili, sigurno bi se zadržali. A onda bi još došla vjerojatno i druga tura. A nije mi ništa drugačije nego što je do sada bilo kad smo mogli na benzinskima uzeti i na nekim drugim mjestima. Tako da ne osjećam neku preveliku razliku jer vidim da se nije dosta toga otvorilo i dalje. Da je dočekam da se vrati sve u normalu i da možemo opet normalno sjesti na kavu, pa makar na terasama. Bit ugostiteljstva je druženje, a ugostitelji se pribojavaju da građani koji su se posljednjih mjeseci družili u vlastitim domovima i konobama ne promijene navike. Puno manje se družimo i puno manje trošimo, tako da nije svako zlo za zlo. Ako je sreće i ako dobro procijene, mislim da bi trebali otvoriti terase. Jer ovo sad, mjera se više, nažalost, niko ne drži. Znam da su potrebne, ali očito je došlo do neke granice pucanja kad treba ljudima popustiti. Odluku o eventualnim dodatnim ublažavanjima mjera za ugostitelje, otvaranju terasa, Nacionalni stožer civilne zaštite donijet će u petak. Čekamo sad dalje terase da krenu i da se vrati u normalu, tako da, jer već stvarno, mi smo, kad se gleda, u zadnjih godinu dana više od 4,5 mjeseca bili zatvoreni. A ostatak godine smo mi radili sa 30% manje. No, ako se i dozvoli rad na terasama, ugostitelji nisu pretjerano optimistični. Evo, bojimo se ako i sa sljedećim tjednom se otvore terase, da neće doći do nekih značajnih promjena u poslovanju. Dogod se ne omogući nam da ljudi sjednu, i to ne pričam samo o terasama, jer mislim da terasa isto neće donijeti puno ovoga dobitka. Dosta veliki broj gostelja nema ni terasa na kraju krajeva. Država će za veljaču isplatiti poticaje i onim ugostiteljima koji su prošlog ponedjeljka otvorili svoje lokale s ponudom za van, no bez potpora dalje će biti teško. Mi u trećem mjesecu ne znamo ni da li će biti za radnike, da li će biti fiksni troškovi, ne znamo s čim uspoređivati. A po nekakvim podacima 42% ugostiteljskih firmi u Hrvatskoj je u blokadi, što je brojka koja, ne znam, neko se mora zabrinuti za to. Dok je god ta pokriće fiksnih troškova i plaće za radnike, onda imamo neku računicu, ono koja kaže to je stvarno nekih 5% od prošlogodišnjih prometa. Tako da ne znam, dok god te mjere se drže, ćemo nekako vjerojatno preživjeti. Budu li nam te ekonomske mjere ukinuli, bojim se da će pola lokala zatvoriti. U Primorsko-goranskoj županiji danas su tjedan dana kasnije nego u ostatku Hrvatske otvorene sportske kladionice te automat klubovi i kazina bez ugostiteljske ponude.
Primorsko-goranski župan već se tradicionalno na otvaranju novog radnog tjedna družio s novinarima. U nastavku donosimo najzanimljivije detalje. Krećemo s ulaganjima, a završavamo s Plenkovićem. U investicijsko održavanje 44 školska objekta Primorsko-goranska županija trenutno ulaže 22 milijuna kuna. Specifično ulaganje je u preseljenje glazbenog odjela pri osnovnoj školi Milan Brozović-Kastav na novu adresu. Narastao je broj učenika u Kastvu na preko 180 učenika sa nekadašnjih 40 prije 5 godina kad smo otvorili glazbeni odjel. Tako da smo u suradnji sa gradom Kastvom našli novi prostor u gradu Kastvu gdje će se izdvojiti glazbeni odjel. I tu smo pomogli uređenje toga. Čak 10% učenika županijskih osnovnih škola pohađa glazbene odjele, točnije njih 1112, od čega 1% ide u srednje glazbene škole. Tako da mi je jako drago da možemo svjedočiti da naša djeca su glazbeno nadarena i da im pružamo uvjete da stvaraju i sutra i možda svoje glazbene karijere, jer ovaj kraj uvijek bio poznat i po glazbi i po pjesmi. 750 tisuća kuna osigurano je za dva razvojna projekta grada Vrbovskog, izgradnju reciklažnog dvorišta te izgradnju prostora za jaslice. Čini mi se više od 2 godine imamo zakon o brdsko-planinskim područjima. On se ne provodi iz razloga što nisu doneseni podzakonski akti. Gorani su stoga i dalje u nepovoljnom položaju, rekao je Mamula. Ono što država radi je zapravo neplanski, bez vizije. I reagira na potrebe goranskih gradonačelnika i načelnika, na njihove projekte, što je hvale vrijedno i ne bih želio taj dio kritizirati. Međutim, ono što treba istaknuti je da taj pristup pokazuje potpuni nedostatak vizije kad se govori o pristupu razvoju potpomognutim i brdsko-planinskim područjima naše zemlje. Županija nastavlja ulagati u zdravstvenu infrastrukturu sa 949 tisuća kuna. Za dom zdravlja to je iznos od 627 tisuća kuna, a za dvije osnovne namjene, jedno je arhivska građa. Drugo značajno ulaganje je ugradnja vertikalno podizne platforme ovdje u nama bliskoj centru primarne zdravstvene zaštite Ive Marinkovića. Županija će sanirati krov na objektu Istranka talasoterapije Crikvenica i opremiti ambulantu za post-covid liječenje. Zahvaljujem premijeru Plenkoviću što 3. maj održava na životu, ali ujedno apeliram da se razriješi pravni status brodogradilišta da bi se mogli početi dogovarati brodovi na tržištu, rekao je župan Zlatko Komadina. 3. maj još uvijek stečena imovina Uljanika. Dobro je ovo dok radi brod po brod, ali to će stati kad tad, mora se ići korak dalje. O ostalim ulaganjima Vlade Republike Hrvatske u projekte u našoj županiji Komadina je rekao. Sve što država ulaže je sukladno strategiji razvoja Primorsko-goranske županije, jer ova županija je na geostrateškoj poziciji takvoj da može najbrže vratiti ulaganja države i zato uvijek pozivam da se što više ulaže u našu županiju. Ozbiljni poslovi vrijedni preko 100 milijuna kuna nemaju se kako financirati nego iz državnog proračuna ili europskih fondova, dodao je Komadina. Mi svi uplaćujemo državni proračun, svi smo porezni obveznici, da zbog visoke centralizacije Republike Hrvatske jednostavno takve projekte mora financirati vlada. I to je jedan kroz jedan u svakom dijelu naše Hrvatske. No svejedno, stanovnici Primorsko-goranske županije predugo čekaju novu bolnicu, istaknuo je Komadina. Koliko je bolnica izgrađena u Hrvatskoj, a tek kada je početa naša bolnica? Mi već i predugo čekamo novu bolnicu. Ovo što se sada gradi je pola bolnice, to i sami znate, treba i druga zgrada da se objedine zapravo kompletno svi lokaliteti da se mogu ugasiti ovi stari. Važno mi je da se projekti realiziraju, da naši građani imaju od toga koristi, da kvalitetnije žive i da se stvaraju nova radna mjesta, naglasio je župan. Ja ću učiniti sve da surađujem sa svakom vladom Republike Hrvatske na dobrobit naših građana. U potrazi za maskom naziv je izložbe otvorene u galeriji Boyd u Voloskom, a putem koje je 6 umjetnika predstavilo svoje radove inspirirane maškarama. Maškare kroz umjetnički izričaj 6 različitih umjetnika predstavila je izložba u potrazi za maskom. Mislim da su radovi dosta kvalitetni, imaju jednu dubinu, jednu zajedničku crtu, da oni u stvari svi koji su tu izložili na neki način njihova djela su proizlašla iz njihovog habitusa. Svaki od umjetnika imao je individualan pristup prilikom interpretacije maski.
Prezentirala sam dva ciklusa, jedan slikarski, jedan kiparsko-keramički. Prije svega su to maske koje se odnose na psihološko stanje, na čak i na maske koje u sebi nose ljudi koji imaju podvojene višestruke ličnosti ili nešto slično. Moje maske su na neki način prostorne slike jer nisu tipično naslikane na platnu, već izlaze nekako je kombinacija kiparskih tehnika. Inače je to tema koja me nekako inspirira čitav moj umjetnički vijek jer se bavim i kazalištem i lutkarstvom. A maske kao prikaz današnjice najbliži je opis radova Morane Varović-Ekolj. U biti da se jednostavno izgubilo u cijeloj toj formi sadržaj ljudi, da su ljudi postali same isprazne forme koje se kreću. I u biti na taj način sam htjela prikazati da ta nekakva slova su prikaz sadržaja kojeg mi uporno tražimo izvana, trebali bi to tražiti unutar sebe. Slika Budi što želiš Snježane Bojd je oda slobodi, a kako sama kaže, svaka slika je na neki način maska. Jer njome želimo prikazati ono što zaista jesmo ili istaknuti neku našu osobinu koja možda nije dovoljno snažna. Međutim, kako i psiholozi kažu, glumljenjem i ponašanjem onoga što želimo postati, to s vremenom steknemo naviku i postanemo. Na izložbi su izloženi radovi kustosa Željka Čučića te umjetnika Danijela Žapčića, a ostati će otvorena do 15. ožujka. Puljani su se jučer oprostili od Đorđa Balaševića. Kako je izgledalo, saznajte u prilogu TV Nove. Moj deda već dugo ore nebeske njive, ali baka još čuva sve stvari. Oproštaj je počeo u subotu navečer na stanici u Puli, na onom istom mjestu gdje je ovaj vječni romantik upoznao Katrin, lepršavu francuskinju s kojom je proveo jedno nezaboravno ljeto u Istri. Oprosti mi Katrin samo je jedan u podugačkom nizu hitova koji su obilježili generacije i generacije poklonika koji su se na sličan način proteklih dana opraštali od Balaševića, od Beograda, Sarajeva, Zagreba, Splita, pa sve do njegovog rodnog Novog Sada, koji je proglasio Dan žalosti. Taj spoj ravničarske duhovitosti, široke slavenske duše, duboke melankolije i nostalgije, a koja opet ne prelazi u patetiku, naprosto je bio neodoljiv. Također, njegovoj popularnosti pridonio je i društveni angažman, točnije pacifizam i nedvosmislen otpor nacionalističkom ludilu 90-ih. Na željezničkom kolodvoru ljudi su palili svijeće, svirali i pjevali njegove hitove, te snimke dijelili po društvenim mrežama. Bilo je to spontano okupljanje, no dan kasnije gradske su vlasti organizirale oproštaj od Balaševića u Areni, mjestu koje je svaki put dupke bilo puno kada bi on u njoj nastupao. Će se oprostiti od svog omiljenog pjevača upravo ovdje u Areni, arenu koju on jako volio, arena koja je voljela njega. Uz njegovu glazbu, iz njegove pjesme ovdje ćemo moći ostaviti svijeće i možda koju uspomenu, slušati njegove pjesme i prisjećati se onih uspomena koji su dio nas. Đorđe Balašević je bio veliki čovjek, velikog srca. Sjetimo se da je koncert 2001. prvi koncert u Hrvatskoj održan upravo ovdje u Puli i da u Areni i da su se sredstva koja su se tada prikupljala bila namijenjena Općoj bolnici Pula. Nakon te 2001. Balašević je još tri puta nastupao u Pulskoj areni. Posljednji put u ljeto 2019. kada su i snimljeni ovi kadrovi. No,
Nogometaši Rijeke nastavili su s lošim izdanjima. Četvrtu utakmicu u nizu momčad Simona Rožmana ne zna za pobjedu. Jučer je od, kako kaže trener Rožman, ispuhane Rijeke bio bolji Osijek. Nogometaši Rijeke poraženi su od Osijeka 0-2 u utakmici 22. kola. Rijeka je nastavila negativan niz i doživjela peti uzastopni poraz u gradskom vrtu. Čestitke Osijeku na pobjedi. Vidi se da smo ispuhani. Evo, 30. dan, 10. utakmica. Sve se je gore vidjelo, praktički ne možemo izdržati duel. Mislili smo da možemo to proći ovih 10 utakmica na možda malo drugačiji uspješni način, ali jednostavno nismo mogli pratiti, tako da Osijek je danas zasluženo pobjedio. Oba pogotka za Osijek postigao je Ramon Mieres u 25. i 69. minuti. Zadovoljan sam sa rezultatom, zadovoljan sam sa igrom. Mislim da smo zasluženo pobjedili. Kao što ste rekli, malo smo promijenili sustav jer smo računali na ovu preopterećenost utakmica koju ima Rijeka. To stvarno nije lagano, napore koje oni podnose u zadnjih mjesec dana. Rijeka je imala lijepu šansu kod 0-0 da je iskoristila, možda bi utakmica otišla u drugom pravcu. Imali smo 100% priliku, možda bi nam dalo još neke energije, tako da, ali vidi se da smo dejansko ispuhani do kraja i ovi igrači koji su ulazili, praktički nismo promijenili tok utakmice, tako da jednostavno nije nas bilo duelo, nije nas bilo drugim loptama. Osijek se s ova tri boda na vrhu izjednačio s Dinamom koji ima utakmicu manje. Rijeka je na četvrtom mjestu s 11 bodova za ostatka i utakmicom manje od treće plasirane Gorice. U subotu se na Rujevici igra jadranski derbi. Od momčadi koja se ravnopravno nosila i pobjeđivala ponajbolje europske momčadi do ekipe koja jedva spašava bodove protiv posljednje momčadi hrvatskog prvenstva. Uprava vjeruje Simonu Rožmanu, no kakvog su mišljenja građani Rijeke, provjerila je Monika Injac. Trener Simon Rožman na klupi Rijeke ima ugovor do 2024. godine. Za upravu kluba nema dileme, dok su mišljenja građana podijeljena. Trener se žali da ne može on, da su igrači preumorni, da ne mogu trčati, kao da drugi ne igraju nogomet. Nemaju igre. Čujte, Osijek je bio puno bolji, gledao sam utakmicu. Naravno da je trebao ostati, jer ako je imao uspjeha do sada i pokazao se u europskim natjecanjima, zaslužuje da ostane. A s obzirom da sad je Rijeka ima u kratko vrijeme velik broj utakmica, jasno je da dolazi do problema u igri. Ako igrači smatraju da je kvalitetan trener, normalno će ga prihvatiti. Ako igrači smatraju da nije kvalitetan trener, neće ga prihvatiti. Četiri uzastopne utakmice nogometaši Rijeke ne znaju za pobjedu. Da, ide im loše. Ne znam šta se događa, ali je uglavnom loše. Nešto sa obranom neštima i to. Ne mogu dati gola uopće. Ne igraju dobro u zadnje vrijeme? Ne. Za niz loših rezultata Rijeke, dio navijača ima objašnjenje. Ne ide. Kad ne ide, ne ide. A kad ide, ide. A to je tako. Osijek ima više novaca za igrače i kupili su toliko igrača što Rijeka ne može. I oni su zbog toga bolji. Nisu oni bolji inače. Koliko se vodi, toliko muzike. Činjenica je da ako ćete moći opstati, morate inače dobro prodati, nažalost. Sve u svemu, ne znam, mislim da mogli bi bolje, ali razumem ih. Ipak Rijeka se voli i kad pobjeđuje i kad gubi. Rijeka uvijek Rijeka. Ja imam malih nogu za reda. Rijeka je meni uvijek Rijeka. Izgubila, dobila, ona je moja. Nakon što su nogometaši Rijeke Osijek napustili pognute glave, za daljnji plasman u Europu bit će im ključne sljedeće utakmice. Prva na redu je ona s Hajdukom 27. veljače, dok u Europu mogu i preko kupa. Na putu do polufinala stoji Osijek, a utakmica se igra 3. ožujka u gradskom vrtu. Za kraj dnevnika tužna vijest. Sinoć u 60. godini iznenada preminuo Zlatko Saračević. Trofejni hrvatski rukometaš posljednji je igrački angažman odradio u zametu, koji mu je ujedno bio i prvi trenerski izazov. Jučer je u večernjim satima svoje oči zauvijek sklopio Zlatko Saračević. Bivši rukometaš, osvajač olimpijskog zlata i trener rukometašica Podravke naglo je preminuo nakon utakmice u kojoj su njegove igračice izborile važnu pobjedu. Jedan pravi derbi koji zna se da je odlučivao o tituli.
iako još teoretski sve nije gotovo, ali ja mislim da smo napravili veliki korak za titulu. Čestitam Lokomotivi na jednoj odličnoj utakmici, a svojim curama čestitam što su izdržale sve ove pritiske i sve ovo što se dešava oko nas. Ipak Zlatkovo srce nije izdržalo. Svega koju minutu nakon ove izjave Zlatku Saračeviću je pozlilo, te je ubrzo preminuo. Vijest je to koja je malo nakon toga u crno zavila rukometni svijet. Teško mi je uopće povjerovati da je to istina, ovo što ste mi rekli, s obzirom da je on jučer sjedio na klupi Podravke protiv Lokomotive. Nažalost, dobio sam tu vijest tik nakon utakmice i jednostavno još sad ne mogu slegnuti dojmove da je to istina. Saračević je bio, naglašava Matošević, velik čovjek, pozitivac i uvijek spreman za šalu, a uz to legendarni rukometaš te priznati trener. O njegovom rukometu ne treba puno trošiti riječi, bio je stvarno jedan vrhunski igrač koji je zadužio ne samo rukomet, nego općenito i hrvatski sport, svjetski, tako da jednostavno ne znam šta bi rekao i ne mogu se još posložiti u glavi da ga nema među nama. Saračević je osvojio brojna odličja. U dresu Jugoslavije izborio je svjetsko zlato i olimpijsku broncu, ali vrhunac karijere bilo je zlato, koje je zajedno s Matoševićem osvojio u Atlanti. Malo počnem razmišljati, ta 96. gdje smo osvojili tu prvu hrvatsku zlatnu olimpijsku medalju, da nema njega i puca. Jednostavno dva cimera, znači cimeri su bili i jedan i drugi da su nas prerano napustili, ali evo sad će zaigrat, mogu reći remi zajedno na onom drugom svijetu, opet će biti skupno. Saračević je posljednju igračku sezonu, onu 2002-2003. proveo u Zametu, da bi nakon toga preuzeo i trenersku klupu, što mu je ujedno bio i prvi trenerski angažman. Stigli smo do kraja dnevnika. Ostanite dalje s program Kanala Ri. Lijep pozdrav i doviđenja.